Ljubljena braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam. Današnja biblijska čitanja govore nam o teškoćama i nevoljama onih ljudi koji su pozvani prenositi Božju riječ. Starozavjetni proroci često nailaze na odbijanje. Isusovi Nazarećani prepoznaju ga samo kao drvodjelu i svojom nevjerom sprječavaju njegovo djelovanje. A oni koji su povjerovali u Sina Božjega poput Pavla trpe progonstvo, uvrede i tjeskobe poradi njega. Glas o Isusu, njegovoj osobi, nauci, njegovoj moći, čudesima suda se proširio i pronio. Čuli su to i njegovi sugrađani, jedva dočekali da ga vide i da dožive koje čudo. Evanđelje nam govori o tome kako Isus vratio svoj zavičaj Nazaret, gdje je odrastao i proveo svoju mladost. Nazaret je njegova domovina, njegov dom. Tamo imao rodbine i dobro je bio poznat. Stoga je bilo za očekivati da će tu biti primljen i prihvaćen, ali naprotiv bio je to razlog da su ga odbili. Bila je subota. Svi su išli u sinagogu i sa strpljenjem su očekivali hoće li on što god govoriti. Isus se zaista uzeo riječ i počeo učiti na takav način da su ostali začuđeni te su postali pitanja. Odakle mu ta moć? Njemu kojega su dobro poznavali. Gdje je naučio sve to? On koji je među njima živio i radio svojim rukama. Družio se s njima, živio na običajen način među njima. Nije li ovo Tesa sin Marijin? I sablažnjavahu se o njega. Ne poznamo li njegovu rodbinu? Bilo je nešto neobičnoga u svemu tome. Čuli su oni što se govori o njemu. I nije li ga tražila njegova obitelj misleći da je izvan sebe? Kako se može netko tko je bio tako sličan njima, tko je bio običan čovjek kao i drugi, uzdići tako visoko? Nakon prvoga trenutka zaprepaštenja pred njegovom mudrošću i čudesima, Nazarećani su ga odbili nevjerujući. Svi su se čudili i pitali odakle je to njemu, otkuda mu tolika mudrost. Njihova srca su počela obuzimati sumnje, nepovjerenje i otpor. Isusovi sumještani nisu mogli shvatiti da bi baš iz njihove sredine mogao Bog podići proroka ili Mesiju, kojega bi oni trebali slušati i prihvatiti. Skrivena uskogrudnost, oholost, priječila ih je u vjerovanju da Isus, čovjek kao i oni, i koji je rastao pred njihovim očima, izučio skroman zanat, može biti prorok što više Mesija, Sin Božji, onaj obećani koji su očekivali. Isusova skromnost i poniznost je sablazan o kojoj su se spoticali i tako su se zatvorili vjeri. Nisu ga prihvatili, ali ne prihvaćajući njega odbijali su i to da prihvate sami sebe, to je svoje sposobnosti, svoje mogućnosti, svoje čovještvo i svoje božansko izvorište. Bili su žrtve uskogrudnosti, zavisti, bili su zavedeni krivim načinom razmišljanja, bili su vezani lancima koje sami nisu bili sposobni raskinuti. Budući da oni nisu Isusu povjerovali, potpuno su se zatvorili, Isus im nije mogao pomoći. Oni su zaprimali drukčiju predodžbu i sliku o Mesiji. Oni su mislili da je on običan čovjek, a ne u isto vrijeme i Bog, obećani Mesija spasitelj. Tužan je i bolan bio za Isusa ovaj događaj u njegovu Nazaretu. Zato je žalosno primjećuje, prorok je bez časti samo u svom zavičaju, kod svojih rođaka i u svojoj obitelji i čudio se njihovoj nevjeri. Nevjera njegovi najbrži spriječila ga je da u zavičaju izvede velika čudesa kakva je drugdje učinio. Jer Bog se služi svom svemoću samo u korist onih koji vjeruju. To dobro upamtimo. Međutim, neki po svojoj prilici, oni između najponizniji, mora da su vjerovali u Nazaretu, jer evanđelist Marko spominje ozdravi nekoliko nemoćnika stavivši ruke na njih. To nam pokazuje da Isus uvijek spreman spasiti onoga tko ga prizna za spasitelja i učiniti mu čak i čudo. Bog poštuje svačiju slobodu. Kakvo je vrijeme danas? Što ljudi govore o crkvi, papi, svećenicima? Vjerovati i prihvatiti Boga može samo čovjek svjestan svoje slabosti, svoga duhovnog siromaštva i griješnosti. Tko je pun sebe, taj nema mjesta za Boga. Naš Bog želi da ga želimo, da za njim čeznemo. On hoće da se za njega odlučujemo, da ga hoćemo. Ljubi nas beskrajno, nesebično,
a tražim isto vrijeme i našu ljubav, naš odgovor. Ljubljena braći i sestre, današnji čovjek umišljen da sve zna, ima i može, da će sve probleme, sva pitanja svijeta života riješiti, njegove ruke, njegovi strojevi, teško čuje i prima Boga. Potrebno osloboditi se svoje umišljenosti, sebeljublja i izopačenosti. Čini se da Isusu i danas najteže upravo s onima koji misle da ga poznaju, da sve o njemu znaju. Nije lako s vjernicima koji misle da su dovoljno dobri, da su bolji od drugih. Teško je s onima koji su umišljeni da je kod njih sve u redu. Kao dobri vjernici dolazimo svake nedjelje na svetu misu. To nam postane navika. Doista mi svaki put čujemo Božju riječ, ali kao da nema mogućnosti da nam ona progovori na nov i izazovan način. Možda smo stekli naviku da se svakog dana pomolimo, da nižemo sve običajne molitve, ali nemamo volje ni snage da se otvorimo svoje srce do kraja, potpuno i posve, i da pritom osjetimo poticaj i izazov na obraćanje i promjenu života. Mislimo da smo dobri vjernici, a još uvijek smo na putu. Što mi zapravo želimo, što očekujemo od Isusa? Vrlo je vjerojatno da smo slični Nazarećanima, od Isusa očekujemo da čuje naše molitve, želimo da nam odmah priskoči u pomoć, tražimo neke usluge, neko čudo. Nije li zapravo jako sebično to i oholo? Mi očekujemo nešto od Isusa, međutim nemamo snage niti volje da ga prihvatimo onako kako nam se on dariva. Isusa sa svojom riječi, Isusa sa svojim zahtjevima. Nismo skloni niti voljni čuti ono što on od nas hoće, niti pomišljamo da bi on mogao imati svoje želje u odnosu na nas. Tu je naša kriza i naš problem. Kao i kod Nazarećana. Oni nisu očekivali od Isusa neku pouku, opomenu, poziv na obraćanje, promjenu života. Oni očekuju čuda. Međutim, čudesna ozdravljenja koja je Isus činio bolesnicima bila su drukčije pripravljena. Ljudi su povjerovali, bolesnici su u srcu imali probuđenu vjeru. Nekima Isus izričito kaže, vjera te je tvoja spasila. Po iskrenom mišljenju Isusovi su mještana Nazarećana, Isus se čudno ponaša jer im upućuje samo riječ. Potrudimo se otkloniti Isusa sve predrasude, svaku umišljenost, svaki otpor, Isusovu pozivu na obraćanje i promjenu života. Oslobodimo se napasti da pomišljamo da smo dovoljno dobri i da sve znamo. U vjeri trebamo uvijek rasti, u protivnom ćemo osjetiti da se gubimo. Nazarećani nisu prihvatili Isusa kad im je on uputio zahtjevnu riječ. To su oni najbliži, to su Isusovi sumještani. To su oni koji misle da Isusa jako dobro poznaju, jer mu znaju i rođaka i sve koji s njima žive. Zato su zakočeni da uočeno nevidljivo i neizrecivo u Isusu, ono čime on do srca pogađa sve koji ga istinu slušaju. Isus se s pravom očekivao da će ga Nazarećani najprije shvatiti i prihvatiti. Prevario se. Upravo kod njih nalazi na klasičan otpor. Što nam ovaj ima soliti pamet? Znamo sve o njemu i o njegovima. Kako često možemo i mi prečuti Božju riječ, kad nam je on uputi putem oni koji su nam jako blizu i poznati. Mi želimo biti blizu Isusu, ali na svoj način. Želimo Isusa koji čini čudesa, ali ne Isusa koji bi nas htio na čudesan način preobraziti, promijeniti, da postanemo novi ljudi, osvjedočeni vjernici. Nemojmo dopustiti da se Isus čudi i našoj nevjeri. Molimo da shvatimo ono što nam Isus kaže i što od nas traži. U Škotskoj je živio glasoviti liječnik James Simpson. Uz liječenje bavio se izumiteljstvom, izumio je neke lijekove i medicinske uređaje. Za vrijeme jednog predavanja netko od njegovih učenika postavi mu pitanje. Gospodine profesore, recite nam koje je vaše najveće otkriće. Odgovorio je, moje najveće otkriće bilo onog dana kad sam spoznao da sam grešnik i da je Krist moj jedini spasitelj. O, kad bismo i mi mogli tako reći, onda bi sve bilo u redu. Isus bi se divio našoj vjeri i povjerenju koje mu darujemo.
završimo ovo razmišljanje molitvom. Isuse Hriste, božanski spasitelju, molimo te, veća nam vjeru. Daruj nam živu vjeru. U Nazaretu od nevjere nisi mogao učiniti nijedno čudo. Nisi mogao pružiti ljudima lijek svoje čudotvorne ljubavi, jer su bili zatvorena srca i nisu ti pristupili s povjerenjem. I mi trebamo tvoju ljubav i pomoć. Mnogo je bolesni u tijelu, ima mnogo onih koji trpe, kojima sva dobra ovoga svijeta ne mogu pomoći. Priznajemo, malo ti vjerujemo, Isuse. Molimo te, umanji našu oholost, a umnoži našu vjeru, da bi mogao i na nama pokazati kako si ti i danas čudesno dobar. Isuse, tako je mnogo duševno ranjenih i bolesnih ljudi. Možda neki ovo i slušaju. Toliki proživljavaju nesigurnost i strahove i stresove. Mnogo puta osjećamo da je zlo jače od nas i sila. Okružuje nas toliko nepoznatih zlih sila. Postajemo zarobljeni, obuzima nas strah. A tražimo posuda lijeka, samo ne kod tebe, Isuse. Ipak samo ti znaš točno svaku našu dijagnozu, svaku našu bolest. I samo ti, Isuse, možeš pružiti pravu terapiju našoj duši. Samo ti, u to vjerujemo i to od tebe očekujemo. Isuse, čudiš se našoj nevjeri. Mnogi tako često i tako ustano obilaze ljudska lječilišta, traže pomoć ovoga svijeta, a ne pitaju se što ti imaš nama reći. Zar nisi ti jedini spasitelj i najbolji liječnik? Zar nije jasno rečeno da na svijetu nema spasenja u drugom imenu osim u tvome božanskom? Oprosti, Isuse, što ti tako malo vjerujem. Nismo ništa bolji od Nazarećana, koji su ti okrenuli leđa. Htjeli su senzaciju, ali nisu bili spremni poniznom vjerom tebe prihvatiti. Žele jeftine učinke, a ne žele duboživotni proces obraćanja, što ga vjera u nama neprestano izvodi. Daj nam, Isuse, vjeru, živu, učinkovitu. Umnoži nam vjeru i daj da po vjeri uzmognemo ostvariti plodove istinskog života i sreće. Neka tako bude. Amen. Mir i blagoslov svima koji su ovo poslušali.